Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik iz kojega izdvajamo ove teme. Zbog prekinute tarifne unije s Panturistom iz GPP-a pozivaju putnike na besplatnu zamjenu kartica s butrama. Za putnike koje drugi prijevoznici dovoze isključivo na autobusni kolodvor uvedene učestalije linije kolodvorca. Osječki branitelji ne podržavaju najave dijela braniteljske populacije za pokretanje akcije u Piranskom zaljevu, te daju potporu vladinim naporima u mirnom rješenju spora sa Slovenijom. Zbog tople zime voćarima se preporučuju korektivne mjere radi odgode buđenja nasada i uranjene cvatnje. Učenici se od idućeg ponedjeljka vraćaju u školske klupe, a one koji putuju u Osijek iz okolnih općina podsjećamo kako je Panturist prekinuo tarifnu uniju s GPP-om, što znači da postojeće kartice tarifne unije više nisu valjane u vozilima GPP-a. Iz gradskog prijevoza putnika stoga pozivaju građane da besplatno zamijene svoje kartice butrama. Isto tako, drugi prijevoznici putnike u Osijek dovoze isključivo na gradski autobusni kolodvor, zbog čega je GPP povećao učestalost polazaka takozvanog kolodvorca. U ponedjeljak počinje drugo polugodište i učenici se vraćaju u školske klupe. No onima iz okolnih općina, a prvenstveno je tu riječ o srednjoškolcima, dolazak u Osijek i njihove škole zakomplicirao se potkraj prošle godine. Činjenica je da je krajem prošle godine prestao vrijediti ugovor o poslovnoj suradnji između GPP-a i Panturista, takozvana tarifna unija, o čemu smo mi obavijestili naše cijenjene putnike putem medija. Znači, od 1. prosinca tarifna unija više ne vrijedi. GPP je učinio sve kako bi olakšao putnicima prilagodbu na novi režim. A novi režim između ostaloga znači i da im stare kartice više ne vrijede za vožnju GPP-ovim vozilima. Stoga trebaju doći na prodajna mjesta u ulici Cara Hadrijana 1 ili u pothodniku i besplatno zamijeniti kartice za butre. Učenici srednjih škola, znači pošto je škola sad se bliži, koji nisu do sada donijeli zamolnice, potvrde na temelju kojih mogu ostvariti sufinancirani prijevoz, evo pozivamo ih da to učine, znači još uvijek to mogu, znači besplatno zamijeniti, donesu zamolnicu, suglasnost roditelja, potvrdu koju mogu ostvariti sufinancirani prijevoz i dobiju našu karticu. Ovdje su u prednosti primjerice mještani općine Antunovac, koju s Osijekom povezuju i Panturist i autobusi GPP-a pa mogu birati, s tim da im Butra omogućuje neograničenu vožnju i svim ostalim gradskim linijama. Za one ostale općine gdje GPP ne obavlja prijevoz, znači oni će se i dalje voziti Panturistom ili ako je mogućnost željeznicom HŽ-om, s tim da u GPP-u mogu kupiti, znači mogu zamijeniti svoju karticu za karticu u gradu besplatno i dalje nadopunjuju po cijeni koja je u gradu. Drugim riječima, od sada će morati imati dvije kartice, jednu za vožnju do Osijeka i butru za vožnju po gradu, što će se zasigurno osjetiti i na kućnom proračunu, osim ako ne uskoči općina kao u nekim primjerima. Tu bih pohvalio općinu Antunovac koja je uz subvencioniranje, odnosno sufinanciranje općine Antunovac, cijene karata recimo za učenike su 50 kuna, uz one sve sufinanciranja što država, znači sufinancira ministarstvo i županija Osječko-baranjska. Tu bih naveo primjer pozitivan općine Vladislavci, koja je za svoje učenike i studente 100% sufinancira prijevoz. I mi smo pozvali sve općine, znači da se uključe u sufinanciranje prijevoza učenicima, studentima, kojima je to u biti najpotrebnije. Valja svakako naglasiti da drugi prijevoznici putnike voze isključivo direktno do autobusnog kolodvora, zbog čega je GPP povećao učestalost polazaka takozvanog kolodvorca. U GPP-u također saznajemo kako se ovih dana nastavljaju pregovori prvenstveno s Panturistom, a potom i drugim prijevoznicima, o mogućnosti ponovnog uspostavljanja tarifne unije. Prema najavama meteorologa, temperature se ni do početka veljače ne bi trebale značajnije spuštati ispod ništice. U uvjetima blage zime, vlasnici im pušnica strahuju za svoje meso. Ratari trpe najezde glodovaca u poljima, a proljetnicama prijeti prerana cvatnja, te u konačnici slabiji i sitniji urod. Stručnjaci, posebno voćarima, preporučuju provođenje korektivnih mjera kako bi se buđenje nasada odgodilo.
Potraje li ovogodišnja iznadprosječno topla zima u ratarskim i voćarskim nasadima, moglo bi doći do preranog buđenja metabolizma biljaka i kolanja sokova. Na Osječkom poljoprivrednom fakultetu stručnjaci kažu kako je još prerano govoriti o štetnom utjecaju blage zime, no potraju li ovi vremenski uvjeti, moglo bi biti problema. Možemo očekivati da ako ovakve vremenski uvjeti potraju, da će biti problem sa nejednakim cvatnjom, što može doći do dovesti do problema abortiranja cvjetova, nepravilnog razvoja, znači muških i ženskih spolnih organa na cvijetu, i zbog toga će doći do nepravilne oplodnje. To može rezultirati ove godine i sitnim plodovima. Voćarima se stoga sada preporučuje poduzimanje korektivnih mjera s kojima se može odgoditi buđenje biljaka. Prije svega napomenuo bih da jedna korektivna mjera ili na korisna mjera koja treba se početi koristiti je praktički krećenje ili bojanje kore stabla. Ne iz razloga, kako sugeriraju svi, da bi to možda bilo protiv štetnika, nego upravo radi refleksije smanjivanja temperature, kako se stablo u zoni korijene, znači deblo dole, ne bi zagrijavalo. Ja preporučam proizvođačima da kasno krenu u rezidbu, da probaju prolongirati rezidbu. Na taj način ćemo uspjeti prolongirati vegetaciju, kretanje vegetacije neki do 15 dana, a i napravit ćemo pozitivnu selekciju, znači, generativnih organa. Već prema organogenezi i prema, znači, rodnim granama, prema starosti rodnih grana. Još jedna stvar da trebam pomenuti, da ovakve temperature pogoduju razvoj i prizemljavanje brojnih vrsta štetnika koje prizemljavaju na stablo. Jedna od svakako primarnih stvari koje proizvođači trebaju, i ja im sugeriram to, da praktički ove temperature koje su dnevne preko 5, 6 ili 7, da ponove zimska prskanja. Prije svega se to misli na kombinaciji bijelog i crvenog ulja, kako bi, znači, smanjili brojnost štetne populacije jaja. Isto tako, znači, pokušali smanjiti pritisak bolesti koji nas očekuje u proljeće. Nisu biljni nametnici jedini problem kojeg sa sobom nosi blaga zima, glodavcima također ide na ruku, pa je njihova brojnost u poljima povećana. Onima koji su u ekoproizvodnji koriste malčiranjem tala, savjetuje se njegovo uklanjanje. Pogotovo oni ljudi koji su u ekološkoj i koji koriste sustav malča kao borbu protiv korova u zoni korijena, da ja bih im sugerirao da na vrijeme maknu taj malč od zelenog pokrova ili taj slame koji je ostao oko korijena, jer to je praktički pravo leglo ili pravo sklonište za njih. Temperaturna odstupanja i razni meteorološki ekstremi najbolje se mogu uočiti uz pomoć promjena u prirodi, što potvrđuju i osječki stručnjaci, te zbog blagih i odgođenih zima preporučuju promjenu nasada i izbjegavanje ranih vrsta. Svjedoci smo da se, znači, ipak ta klima je svakako da se mijenja. I da te temperature koje utiču, da praktički će imati neke dalekosežne posljedice na izbor sortimenta našeg. Ako bi podijelili to na neke voćne vrste, onda ćemo reći da te koštičave voćne vrste su problem što se u zadnjih 10 godina je introducirano dosta ranog sortimenta koji može biti problematičan u našem agroekoklimatu upravo zbog razloga neispunjavanja uvjeta adekvatnih sa sumom inaktivnih temperatura koje su potrebne da bi to, znači, metabolizam i fiziologija stabla bila ispunjena do kraja. Za sada proizvođači ne trebaju paničariti. Temperature se, naime, još uvijek kreću u okvirima pogodnih, jer biljke buđenje mogu odgoditi dokle god dnevne temperature nisu višlje od 7, odnosno 8 stupnjeva Celzijevih. Iz Osijeka je danas upućeno veliko ne bilo kakvoj akciji u Piranskom zaljevu. Osječki branitelji i stradalnici Domovinskog rata su protiv najave dijela braniteljske populacije za pokretanje akcije u Piranskom zaljevu. Koordinacija udruga branitelja i stradalnika Domovinskog rata Osječko-baranjske županije dala je potporu naporima Vlade Republike Hrvatske da se granični spor sa Slovenijom riješi mirnim putem. Crveni fičo simbol je otpora velikosrpskoj agresiji u vrijeme Domovinskog rata, no slučaj Piranskog zaljeva ne treba rješavati putem agresije, smatraju osječki branitelji. Kroz izjave pojedinaca stavlja se cijela braniteljska populacija u taj kontekst, a mislim da nismo svi, jedan veliki dio nije za sukobe, mislim, prošla su ta vremena kad smo, ne znam, se morili
Nas niko nije napao, čemu mi pričamo. To su stvari koje trebaju dvije države rješavati. Koordinacija Udruga branitelja i stradalnika Domovinskog rata Osječko-baranjske županije dala je potporu naporima vlade RH da se granični spor sa Slovenijom riješi mirnim putem. Branitelji su uvijek bili spremni braniti granice Republike Hrvatske, ali ovo nije trenutak kada se situacija treba dodatno zaoštravati, a nikako pozivati na zveckanje oružjem. Mi smo članica NATO-a i Ujedinjenih naroda, te smo dužni poštivati njihove konvencije. Ovdje bih se osvrnio i na članak 5. Koji kaže da su se članice obvezale potpomagati jedna drugu ako jedna bude napadnuta. Hrvatska je, smatraju osječki branitelji, kao članica Europske unije dužna graditi kvalitetne međususjedske odnose. Želim istaknuti kako Hrvatska nikada nije bila zemlja koja je napadala i započinjala sukobe, ali smo uvijek znali se izboriti za svoja prava i granice. Na tragu toga, kao branitelji, dajemo punu potporu Vladi Republike Hrvatske da u okviru diplomatskih bilateralnih odnosa te pravnih konvencija iznađe rješenje graničnog spora koji prvenstveno opterećuje ribare koji zarađuju svoj kruh na tom prostoru, ali i ostale građane s tog područja koji imaju pravo na normalan život. Istaknuto je kako braniteljska populacija ima mnogo važnija pitanja koja i dalje traže odgovor. Ja tražim sina 26 godina, umjesto da neko se sjeti da sazove pa da kaže ajmo pomoć ovima koji traže djecu 20 i nekoliko godina, a ono ismijavaju ne znam kako si odrazio čovjek. Da sam pitao pojedine ovdje u stvari i nema takvih koje bi ja pitao, aj molim te sazovi jednu ovakvu konferenciju i nešto pa da svi zajedno na trgu kažemo vratite nam našu djecu, kažete da di su. Upućen je i poziv braniteljima da smire tenzije. I daju povjerenje Vladi Republike Hrvatske da kroz riječi i pismo, što puno puta bilo moćno oružje, riješe ovaj granični spor. Konferencije na kojima mladi razvijaju svoja znanja i socijalne vještine u svijetu su već odavno sasvim uobičajena stvar, a taj trend polako stiže i u Hrvatsku. Grad Osijek ovog je tjedna domaćin konferencije sponzorirane od strane Američkog veleposlanstva koje je okupilo 18 perspektivnih mladih ljudi iz cijele Hrvatske. Imaju li lideri moralne obveze prema svom narodu? Lider mora biti jako efektivan, mora puno raditi, mora puno ulagati u rad. Možemo se osvrnuti na predsjednika koji jako puno ulaže na državu, koji jako puno uređuje državu, koji otvara radna mjesta, koji mora biti uzor građanima kako građani primjer Republike Hrvatske ne bi izlazili iz naše zemlje, nego bi ostali u našoj zemlji kako bi otvarali radna mjesta, kako bi podizali moral ljudima. Vođe ne trebaju imati moralne obveze zato što oni trebaju voditi se po zakonu, odnosno oni trebaju gledati zajednicu kao cjelinu i dobrobit te cijele zajednice, ne samo jedne male skupine ili skupine ljudi koji smatraju da je to pogrešno ili dobro. Ovo je bila tek jedna od tri teme o kojima je debatiralo 18 mladih ljudi iz cijele Hrvatske. U Osijeku su se okupili u sklopu Croatian Youth Movementa, jedinstvene konferencije sponzorirane od strane Američkog veleposlanstva. Iza toga se kriju dvije godine dugog i napornog rada otkako sam osvojila grant Američkog veleposlanstva. Organizacija je trajala dosta dugo, bilo je teško i naporno za ovih 5 dana da odradimo konferencije. Doveli smo 18 srednjoškolaca iz cijele Hrvatske, odabrali smo ih putem web natječaja, odabrali smo mladi perspektivne ljude za koje se nadamo da će nastaviti širiti svoj utjecaj u društvu, ovdje da se educiraju i napišu svoj projekt. S čime organizatorica i mentorica, unatoč mladoj životnoj dobi, ima itekako iskustva stjecanog na konferencijama ovog tipa održanima u SAD-u i Njemačkoj. Bila je to podloga za osmišljavanje Croatian Youth Movementa. Trenutno radimo na debatama da nauče argumentirati i zastupati svoje mišljenje. Imamo simulacije, imamo predavanja o tome gdje mogu putovati kada budu studirali ovdje u Hrvatskoj, na koje sve razmjene mogu posjetiti. Imamo prezentiranje fakulteta, predavanja o korupciji, o diplomaciji i sl. Ovo je krema hrvatskog srednjeg školstva. Odabrani su putem natječaja zahvaljujući njihovom dosadašnjem radu, a sudjelovanje na Croatian Youth Movementu bit će još jedna korisna crtica u životopisu.
U slobodno vrijeme volim debatirati, volontirati, bavim se Europskim parlamentom mladih, u Savjetu mladih grada Zagreba sam. To su aktivnosti koje me izrazito zanimaju i motiviraju me da se dalje aktiviram u zajednici. Mislim da je ova konferencija jako dobro složena i mislim da će mi dati neke kompetencije koje ću dalje moći koristiti u svome životu. Isto sam na dosta tih konferencija bila i svidjele su mi se takve stvari. Išla sam po Europi i onda kada sam vidjela da nešto tako postoji u Hrvatskoj, sam htjela vidjeti kako će to biti izvedeno ovdje. Gdje se vidiš jednog dana? Pa ja vidim sebe kao matematičarku, mislim upisati matematiku, ali se mislim nastavim baviti ovako projektima, pa je to isto tako jedna stvar koju radim sa strane. Bez obzira za koji se fakultet odlučili i gdje ih život kasnije odveo, znanja i iskustva stečena u ovih 5 osječkih dana ostat će za cijeli život. Ovo su stvari koje se nauče u školi, koje je teško naučiti, ali i poznanstva. Ja vjerujem da će svi oni jednog dana raditi na ovakvim stvarima na kojima radim ja i jako je lijepo kad imate nekoga ko vam može pomoći u svakom trenutku. A prvi Ferit Labus, zimska škola namijenjena učenicima srednjih škola, održava se ovog tjedna na Fakultetu elektrotehnike. Namjera je omogućiti polaznicima povezivanje osnovnih znanja iz srednjoškolske nastave matematike i fizike s eksperimentalnim radom. Popularizacija znanosti, odnosno inženjerskog područja koje je u fokusu istraživanja na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, provodi se kroz program Labus. Zimska škola Labusa namijenjena srednjoškolcima približit će im matematiku i fiziku kroz niz praktičnih i zanimljivih predavanja te eksperimenata. Kometa i griješi, dakle važnost mjerenja, razlika između eksperimentalnih podataka i recimo teorijskih podataka, isto tako grafovi, dakle interpretacija grafova, dakle u svim kontekstima, nadalje vektori, pojam vektora, odnosno primjena vektora i konačno četvrta radionica je akte krivulje. Dakle, što učimo krivulje kao svi signali, dakle, koji inženjer bude radio, svi, na svim displejima postavljaju nekakve krivulje, što one znače, zašto su one važne. Radionice namijenjene u prvom redu gimnazijalcima koji nastavak školovanja vide na nekom od tehničkih učilišta, odnosno inženjerskih studija, započele su s pričom o mjerenjima. Dobijate podatke, znači mjerenjem, onda te podatke trebate nekako složiti, sortirati i nekako rastumačiti, protumačiti, povezati znači sa drugim dijelovima gradiva, znači nešto poput toga. Učenici su došli na ovu zimsku školu s konkretnim ciljem da postojeća znanja matematike i fizike uvežu u cjelinu koja će im omogućiti lakše svladavanje budućih problema. Mene uglavnom zanima fizika, idem na natjecanje iz fizike. Profesorica mi je dala informaciju da će se odvijati zimska škola fizike, pa rekao idem se prijaviti. Vidio sam da su teme zanimljive, ima 4 dana i baš mi se svidjelo. Mislim da će mi koristiti sve ovo predavanja za natjecanje, jer idem na natjecanje iz fizike i baš na neka područja što su odabrali ovdje, mi se čini baš da se može dosta primijeniti. Ovo je prvi put da sam sad ovako nešto išla i nisam baš nešto istraživala, ali mislim da treba imati što više takvih predavanja da učenici mogu se približiti gradivu, malo približiti se nekoj temeljitijoj zoni, lakše žele studirati. Labus, zimska škola, otvorena je i besplatna za sve srednjoškolce s naglaskom na višim razredima, a svaka radionica koja traje 4 sata sastoji se od 3 dijela, matematičkog, fizikalnog i eksperimentalnog. Osječka tenisačica Dona Vekić nastavlja s odličnim igrama na početku nove teniske sezone, nakon što je u prvom kolu VTA turnira u australskom Hobartu u 2 seta svladala 46. s rang ljestvice Njemicu Tatjanu Mariju. Vekić je isto ponovila i u drugom kolu pobjedom s 2x6:4 nad Čehinjom Marketom Vondrušovom, 66. igračicom svijeta. Vekić je tijekom meča osvojila 61% poena na svom prvom servisu kojeg je gubila 4 puta, no Čehinji je odgovorila s čak 6 oduzetih servisa. U četvrtfinalu će Vekić igrati s boljom iz susreta Australke Haime Furlis i Britanke Heather Watson. I još o vremenu, sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Obilna kiša moguća je u Lici i Dalmaciji, dok se na krajnjem istoku zemlje očekuje većinom suho vrijeme. Sredinom dana moguća su mjestimice i kraća sunčana razdoblja. Najniža jutarnja temperatura u Slavoniji uglavnom između 3 i 7, a najviša dnevna do 10 stupnjeva Celzijevih. Toliko u Dnevniku. Hvala za pozornost. Doviđenja.